Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Počinje nedjeljni dnevnik. Najljepša slika poslana je danas u svijet iz grada na Bosutu. Više od 2000 mališana iz cijele Hrvatske i okolnih zemalja prodefiliralo je gradom u narodnim nošnjama i pjevajući i plešući razne narodne pjesme i plesove pokazalo kako se od malih nogu čuva nasljeđe svojih predaka. Ovo je jedna od najstarijih priredbi Vinkovačkih jeseni i održava se tradicionalno tjedan dana prije svečanog mimohoda, a po uzoru na veliki mimohod i u ovom dječjem mališani su ponosno ponijeli grb Republike Hrvatske, Vinkovačkih jeseni, Vukovarsko-srijemske županije i grada Vinkovaca. Na reprezentativan način Vinkovačke male jeseni uvele su nas u središnji tjedan najveće evropske tradicijske manifestacije. Za koji trenutak krenuti će najveselija povorka. Dakako, riječ je o dječjim vinkovačkim jesenima koje ove godine okupile nešto više od 2000 djece koji su 55 skupina. Dakako, i ove godine naša gradonačelnica, dječja gradonačelnica Pija predvoditi će ove dječje vinkovačke jeseni u divnom društvu. Pija, pozdrav. Pozdrav. Kao što sam sama rekla, evo ga u divnom si društvu. Tu je jedan divan konj i tvoja mlađa sestra. Je. Ove godine prerasla si vinkovačke dječje jeseni i prepustila si vodstvo svoje mlađe sestri. Da. Pa ona je spremna, ja se nadam. I valjda će biti divno. I krenulo je veselo. Tako je, uvijek veselo na vinkovačkim jesenima. Katalinka je prva ovdje otvara na neki način ove dječje vinkovačke. Pa da, mi smo pobijedili zapravo na natjecanju koje je bilo na razini županije. Osvojili smo prvo mjesto. Tako da su evo djeca dobila tu čast da budu prvi ove godine u dječjem mimohodu i to je stvarno velika nagrada za njihov trud i rad. Drago nam je da to prepoznato evo na razini županije. Torta nije tu bez razloga, ako se ne varam, tu su jedni pravi mali svatovi. Tako je, pravi slavonski svatovi su ovi ovdje s koji sada sviraju, jer oni zapravo to su djeca koja i sviraju i pjevaju i pleše, oni su multitalentirani, tako da rade sve tri stvari, pa nekad i odjednom. Tako da oni trenutno sada sviraju, ali imamo i mladu, i mladoženju, kumu, kuma, imamo i starog svata, imamo evo i tortu i simbolično Gatalinka žabe, naravno šta drugo. Tako da evo, pravi slavonski svatovi. A Gatalinka kao i uvijek sve, cakum pakum, nošnja je drugačije. Kako drugačije i stvarno različite nošnje. Imamo promenadu ove godine, to je zapravo Dalmacija, imamo kapetanski ples, isto Dalmacija i evo imamo slavonske svatove, ja sam u Baranji, tako da smo zapravo pokrili cijelu Hrvatsku. Da, od Slavonije do Dalmacije. Idemo malo mi do mlade. Danas se udeš. Da. Ko je sretnik? Marko. Pozdrav Marko. Svatovi veseli. Gdje kum? Gdje su kume? Oni su, evo. Gdje kum? Idemo do kuma. Kumavi! Kuma, je li veselo danas? Je, veselo, veselo. Imaš veliku ulogu danas, ozbiljno. Imam, još jedan kum iza. Će biti veselo na ovim svatovima. Biće, biće. Evo drugo, kuma, kume. Kako je danas? Super. Ovim našim perima. Maše se, maše se ovoj publici koja vas gleda, se sva onako baš promatra svaki detalj vaše nošnje. Kad već pričamo o nošnjama, kakve su to nošnje? Slavonske. Vi dolazite iz Slavonskog Broda. Da. Jeste prvi put ovdje na Vinkovačke? Ne, mi je bili smo već dva puta, mislim. Zašto se vraćate? Pa, zato što nam je bilo lijepo, jako pa smo morali ponoviti. Pa naravno, kako vam ne bi bilo lijepo ovdje na Vinkovačkim jesenima. Što očekujete od današnjeg dana? Da ćemo se zabaviti. Da, pjesmu, ples. Idemo mi malo i do dečki koji sviraju. Što to trenutno svirate? Čemo vam braći? Kako vam je ovdje da vidite? Baš lijepo. Hvala vam guća, ali je tamar. Pretpostavljam da niste prvi puta ovdje. Ne brojimo već koliko posto već tu. Zašto se vraćate? Lijepo, lijepo nam je, lijepo nam je, stvarno lijepo. Evo i tebe na Vinkovačkim jesenima. Evo i mene. Evo i te, jesi stigao skroz iz Županje? Ovako. Pa, nisam. Kako ti je trebalo da stigneš na ovim štapovima, štulama?
Pa, 3 dana. Tak nešto. Kud Branimir iz Bošnjaka na Vinkovačkim jesenima? Puni ste dukata. Jesmo, da. To Bošnjaci onda bogato selo? Jesmo, da. Jesu. Vidim, veliki su dukati, mali dukati. Znate zašto ste danas tako kičani puno dukatima? Svečane. Svečane. Imate svečane nošnje? Da. Mm-hmm. Što ćete danas izvesti? O Ivane Ivaniću. Stigo ti iz Trogira sa svojom ekipom. Da. Koliko vas je stiglo? 22. 22. Imate tamo nekakve svirače, a ne samo plesače. Da. A što ste vi nama tu iz Trogira pripremili? Lipe jesu, ćemo plivati, plesat ćemo, šutić. Lijepe nošnje, dajte nam malo pišite što se tu sve nalazi. Pa, košulja, suknja, rubača. I da, kako pletenice. Da. To je nezaobilazan detalj na vašim frizuricama. Kakve su vam to cipelice? Opanke. Da ih malo vidimo. Opa, od čega su napravljene? Od kože. Od kože. Jel više voliš ovo današnje vrijeme ili možda bi se vratila u neka stara vremena? Pa, možda bi se vratila ovako u stara vremena, da vidim kako je to iskušati. Zašto voliš tradiciju, običaja? Pa, nastavljam tradiciju svojih baka koji su plesale kola i to. I to mi je baš jako lijepo. Koliko si već dugo? Pa, jedno 3-4 godine. Hoćeš li nastaviti dalje? Da. Cup po cup i evo vas na Vinkovačkim jesenima. Da. Mi do tog Brijega, da. Odlično. Niste prvi put ovdje. Ne, bili smo, mi mali smo bili u 5. mjesecu. I kako je bilo? Sigurno dobro kad ste se vratili. Da, bilo je fenomenalno i dobili smo nova iskustva. Ja ću pero caru dati. Car će meni knjigu dati. Ja ću knjigu Bogu dati. Bog će meni zdravlje dati. Bog vam dao zdravlja, od kuda nam dolazite? Iz Metkovića. Iz Metkovića. I dalek put ste vi potegnuli da bi došli ovdje do Vinkovaca? Da. Da. Jeste li prvi put ovdje? Da. Da. Kako vam se sviđa za sada? Super. A super. I ako ste mislili da nema ničeg slađeg od šarenih jelovnika slavonskih delicija, prevarili ste se, jer su ovi mališani danas oduzeli šou. Više od 2000 preslatkih sudionika, svaki s osmijehom širokim kao šešir od slame, demonstrirali su svoje plesne vještine i ponosno pokazali svoje nošnje i narodne običaje kraja iz kojega dolaze. Vidjeti tu malu vojsku umjetnika kako šeće gradskim korzom, ponosito noseći narodno ruho svojih predaka, bilo je nešto što će svatko od posjetitelja zasigurno pamtiti. Dječji mimohod došlo je danas pogledati na tisuće posjetitelja, a veliki dio njih svratio je i do slavonskog sokaka, mjesta koje odiše tradicijom i gdje se na jednome mjestu mogu pronaći tradicijski suveniri i odjeća s etnomotivima. A u večernjim satima ovdje se i nešto fino može pojesti, posebno kada najpoznatiju slavonsku deliciju pripremaju lovci. I ove godine na istom su mjestu vrijedno kuhaju čobanaca, onda ga svaku večer besplatno dijele posjetiteljima.
Nikolina na Slavonskom sokaku izlaže već 8. godinu. Zadovoljna je cijelom organizacijom i mogućnosti da izlaže proizvode iz svoje kućne radinosti, jer iz godine u godinu zanimanje posjetitelja za tradicijske suvenire i odjevne predmete sve je veće. Jako je sve lijepo osmišljeno, interes građana je izuzetno velik. Ljudi vole naše domaće, naše Slavonsko. Ima puno ljudi koji nisu iz Vinkovaca, koji dođe rado pogledaju. I kupe ponešto kako bi imali uspomenu sa vinkovačkih jeseni. I štand od Ljubice iz Slavonskog Broda uvijek je dobro posjećen. Bavim se reciklažom starog ručnog rada, da se ne bi bacilo, da se ne bi zaboravilo, i stvaram lijepe stvari. Puno lijepih stvari izloženo je ovdje na Sokaku, mjestu koje odiše tradicijom i koje je bez dvojbe najposjećenije mjesto u Vinkovcima u desetak dana trajanja vinkovačkih jeseni. To je onako nekako tu blizu i zabava, a i ovaj dio naših tradicijskih obrta koji su, sve ima nekako smisla i pokazuju stvari vinkovačke jeseni onakve kakve jesu, a to je pjesma, veselje, tradicija, možda Sokak najbolje to ocrtava. Svi su došli ovdje, okupljaju se naši vinkovčani, gosti i posjetitelji, imaju sve za vidjeti, od gastronomije, rukotvorina, tu su i naši lovci koje svake vinkovačke naprave savršen šobanac. I svaku večer besplatno ga dijele posjetiteljima. Evo mi kao i već unazad dvije godine opet smo ovdje na istom mjestu, kuhat ćemo čobance. Ovdje ćemo sudjelovati, znači počeli smo jučer 8. do 16. smo ovdje. U tih 9 dana svaku večer će podijeliti oko 600 porcija čobanca. U ovoj organizaciji našoj sudjeluje 36 lovačkih udruga, odnosno 9 dana svaku večer po 4 lovačke udruge. Zanimanje za čobanac je veliko, pola sata uoči početka podjela porcija već se stvaraju veliki redovi, a to i ne čudi jer osim što čobanec kuhaju po starinskoj recepturi, lovci ništa ne prepuštaju slučaju. Ovdje zaista ispred lovačkih udruga, tu su zaista oni izaberu najbolje kuhare svoje koji imaju u udruzi i definitivno niko neće se pokajati ako dođe ovdje kušati čobanac. Zaista su svi vrhunski. Čobanac je naše tradicionalno jelo koje još nitko nisam čuo da je odbio, nitko još nije rekao da mu se ne sviđa, tako da u svakom slučaju jedna lijepa priča, jedna lijepa suradnja između grada Vinkovaca i svih lovačkih udruga u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Priča koja će se, vjerujemo, pričati i u narednim godinama, jer kako bolje upotpuniti gastro ponudu za vinkovačke jeseni nego delicijom po kojoj su Slavonci i Slavonija poznati. Ostanite s nama i u nastavku dnevnika. Evo što su naše kamere zabilježile u tjednu na izmaku. Završili su ljetni praznici, a učenici su se ponovno vratili u školske klupe uz 35.000 prvašića koji tek započinju svoje osnovno školsko obrazovanje. Po podacima Ministarstva znanosti i obrazovanja, u školskoj godini 2023. i 2024. osnovnu školu pohađat će oko 300.300 učenika, dok će u srednjim školama biti ukupno oko 145.500 učenika. Svoja su vrata otvorile i škole u gradu na Bosutu. Osjećam se nekako ugodno i izvrajavala sam dan i više nisam mogla dočekati. Mislim da u današnje vrijeme najviše toj djeci nedostaje toplina, odgoj, druženje, prijateljstvo, i to je ono što ja njih učim ove 4 godine. Jel? I dobijem ih ovako male, a one od mene odu kao mladi ljudi već. Jel? I to je nešto predivno i zbog toga jako volim svoj poziv. Ove godine, hvala dragom Bogu, upisali smo 3 odjela, 50-ak imamo prijavljenih đaka i nadamo se da evo neće biti kao prošle godine 2, nego 3 odjela, i zato smo iznimno sretni i to nam se odražava naravno i za kasnije, za više razrede, pa evo dijelimo tu sreću zajedno sa i upravnim odjelom i sa osnivačem. S
početkom školske godine započela je i provedba eksperimentalne faze projekta Cjelodnevne škole. Na provedbu ovog programa mogle su se prijaviti samo one škole koje imaju prilagođenu kuhinju i blagovaonicu te omogućen rad u prvoj smjeni. Među 10 škola u Vukovarsko-srijemskoj županiji u eksperimentalnom projektu je i osnovna škola Antuna Gustava Matoša u Tovarniku. Učenici s programom Cjelodnevne škole uglavnom zadovoljni. Ne moramo toliko posla obavljati kod kuće, nego ćemo obavljati u školi, ali jedino što moramo obavljati kući je učiti. Nema sjedanja djece od 8 do 1, od 8 do 2. Znači, tu su od rekreacijskih pauza do slobode da se oni u po sata ustanu, naprave vježbu, prošetaju. Nismo zavezani zvonom, nismo strogo ukalupljeni, a našoj djeci iz Tovarnika niti su Vinkovci na 5 minuta, niti je Vukovar na 5 minuta, a Osijeku da ne govorim. Ovo je jedna šansa i ulaznica da oni danas sutra budu puno konkurentniji za tržište rada nego što bi bili možda da nije ovoga svega bilo. U povodu Vinkovačkih jeseni turistička zajednica grada Vinkovaca i ove godine organizira akciju Volim Vinkovce. Cilj je, kao i u proteklih 50 godina koliko se akcija održava, potaknuti građane na što ljepše uređenje stambenih i poslovnih prostora grada. Uglavnom se prijavljuju ljudi iz nekakvog užeg i šireg centra grada, ali ima i onih koji su, da tako kažem, na periferiji grada, što naravno svi mi, čak nas pitaju i izvan Vinkovaca da mogu li se prijaviti, što evo nažalost ne, jer mi smo turistička zajednica samo za ovu destinaciju Vinkovci, ali u stvari to samo govori koliko ne samo naši sugrađani, nego svi žitelji naše županije vole Vinkovačke jeseni. Djeca s lovcima u prirodi naziv je projekta kojega Vukovarsko-srijemska županija još od 2019. godine provodi u suradnji s lovačkim udrugama te školama i vrtićima. Osnovni cilj je djeci približiti lovstvo, boravak u šumi, podučiti ih o šumskim životinjama, te ih od najranijeg doba osvijestiti o potrebi čuvanja prirode i okoliša. U projekt je uključeno 9 lovačkih društava koja su dobila i ploče na kojima piše da su lovci prijatelji djece, a ponešto o divljim životinjama i aktivno koje lovci provode u prirodi, naučila su i djeca iz dječjeg vrtića Eden iz Vinkovac. Koje životinje žive u šumi? Lisica, jelen, ješ. Djeca su oduševljena, sviđa im se u prirodi, maknuli smo ih od ekrana, učimo ih o važnosti brige za prirodu. Želja županije upravnog odjela je nekako približiti djeci prirodu, šumu, životinje i sve što ima vezano za očuvanje naše prirode, naše bogatstva šuma. Otvaranjem županijske smotre folklora započele su 58. Vinkovačke jeseni i ovogodišnje izdanje najpoznatije i najveće tradicijske manifestacije u Hrvatskoj obiluje nizom sadržaja i događanja, a kao i uvijek do sada na folklornim večerima, čije održavanje je vraćeno pod šator na trg Vinkovačkih jeseni, prikazat će se svo bogatstvo narodnih nošnji, običaja, pjesama i plesova koje ovdašnje kulturno-umjetnička društva čuvaju od zaborava. Nakon folklornih večeri prvi koncert u okviru 58. jeseni održala je Doris Dragović. Svoja vrata otvorili su i dvorište Ideja, gdje će najmlađi Vinkovčani u narednim danima moći sudjelovati u brojnim radionicama, a za one starije tu je Slavonski sokak, Bircuz i Vinski šor. U gradskoj knjižnici i čitaonici u Vinkovcima održana je svečana akademija pod nazivom Sjaj zvijezde Marijina doma. Svečanom je akademijom proslavljena 100. obljetnica djelovanja sestara služavke Malog Isusa u samostanu Marijin dom u Vinkovcima. Podsjetile su sestre u ovoj prigodi na skromne početke svog djelovanja koji sežu u daleku 1923. godinu i na minulo 100-godišnje razdoblje u kojemu su u Vinkovcima učinile u istinu puno toga. Motivacija svakog Bogu posvećene osobe je upravo ta ljubav prema Bogu koja se odražava u životu, u ljubavi prema bližnjemu. A sestri u Marijinom domu, ja mislim da to svakodnevno svjedoče poslužujući djecu, a ja ću reći onda i šire obitelji, čuvajući te temeljne vrijednosti na čemu bi trebalo stajati naše hrvatsko društvo.
Toliko u ovom izdanju Dnevnika. Poštovani gledatelji, hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program i uz emisiju Jeseni su milo janje moje. Doviđenje.